U središnjici SDP-a u tijeku je sjednica kluba zastupnika te stranke, te će se potom održati i sjednica predsjedništva. Andrija, hoćemo li večeras doznati rasplet ove velike krize u SDP-u? Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. Informacije iz zemlje i svijeta možete pratiti i na portalu Dnevnik.hr te na društvenim mrežama Nove TV. A mi se ponovno vidimo u Dnevniku u 19.15. Do tada, lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. Informacije iz zemlje i svijeta možete pratiti na portalu Dnevnik.hr te na našim društvenim mrežama Nove TV. Mi se ponovno vidimo u Dnevniku u 19.15. Do tada, lijep pozdrav.